Poštovani gledatelji, gledate vijesti televizije Jadran. Iz večerašnje emisije izdvajamo. Održana zadnja sjednica Splitskog gradskog vijeća u aktualnom sazivu. Kerum predstavio svoju listu za grad Split. Na županijskoj skupštini burno o Lečevici. Drugi dan zadnje maratonske sjednice Splitskog gradskog vijeća na izgled je počeo mirnim usvajanjem prijedloga zaključka o odricanju prava prvokupa za pojedine dijelove čestica zemljišta. Vrlo brzo atmosferu je zahuktala točka o izvješću rada gradonačelnika za zadnju polovinu prošle godine, jer se nije pojavio. Kao izvjestitelji tu točku dnevnog reda vijećnici nisu prihvatili. No burna atmosfera nije stala na toj točki, već je još više zaiskrilo na točki koja se odnosila na izlaganje predsjednice Savjeta mladih. Više o cijeloj priči zna naša kolegica Lea Vukić, koja je na terenu pratila cijelu situaciju. Lea, što se to konkretno događalo danas? Istina, Roberte, burna je to rasprava bila na točki dnevnog reda koja se odnosila na izvješće o radu Savjeta mladih za prošlu godinu. Sve je počelo kada vijećnik Jako Prkić upitao predsjednicu Savjeta mladih Antoniju Kuzmanić da ocjeni suradnju s gradskom upravom i gradskim vijećem, na što je Kuzmanić kazala kako Savjet mladih nije zadovoljan suradnjom s gradskom upravom i vijećem, osim što je pohvalila suradnju s uredom grada i pročelnicom Marinom Protić. Također Kuzmanić je istaknula posebno kako su vijećnici mladima dali lažnu nadu odlukom o stipendijama koja je neprovedena. Kako kaže. Najburnije na izjave Kuzmanić reagirao je pak vijećnik Luka Podrug, kazavši kako je to što govori Kuzmanić čisto politikanstvo i da govori kao da je članica neke pametne stranke. Više detalja donosimo u prilogu. Izvješće o radu Savjeta mladih za 2016. godinu bila je točka dnevnog reda koja je podigla prašinu među splitskim gradskim vijećnicima. Toj burnoj atmosferi pridonio je vijećnik Jako Prkić, koji je pitao predsjednicu Savjeta mladih Antoniju Kuzmanić jesu li zadovoljni suradnjom s gradom i gradskim vijećem. Imali nešto što bi mogli dodatno napraviti da radite bolje, lakše, učinkovitije, brže ili nema pojma, da dođete lakše do nekih ciljeva do kojih sad možda ne možete doći? Ili to novac, ili to bolja organizacija, ili to bolja komunikacija sa vijećem, sa gradskim službama ili nešto tako? Možemo li što popraviti tu? Direktno u glavu i otvoreno odgovor je dala predsjednica Savjeta mladih. Definitivno Savjet mladih grada Splita nije zadovoljan sa suradnjom sa gradskim vijećem. Jedino u stvari s kim surađujemo super je ured grada, odnosno naš ovaj odsjek za suradnju sa civilnim društvom i mladim i sa gospođom Marinom Protić. Kuzmanić se požalila kako gradsko vijeće ne prati njihove aktivnosti dovoljno, već oni sami šalju svoje reakcije kada vide što je na dnevnom redu. Kao primjer loše suradnje s vijećem navela je kako Savjet mladih nije bio uključen u izradu izmjene odluke o komunalnom redu, kao i da su vijećnici dali lažnu nadu mladima za stipendije. Smatramo da ste nepravedno dali nadu stipendistima da će dobiti novce ubrzo, a znamo da to prema zakonu u proračunu nije izvedivo. Oštro na izjave Kuzmanić reagirao je vijećnik Ivica Grubišić-Gire, koji je predsjednici Savjeta mladi kazao kako je izmanipulirana od jedne stranke, pritome aludirajući na stranku Pametno, a potom je na to reagirao i vijećnik Luka Podrug. Ovdje se pokušava odigrati dupli pas, tako rekuć, sa predsjednicom Udruge mladih, upravo stane onih koji su glasali protiv proračuna. I zato kažem da je licemjerno voditi brigu o mladima, a glasati protiv proračuna i ugroziti time njihove projekte. Evo ja vam kažem da nema ni jednog jedinog zahtjeva u 4 godine kojeg sam ja od vas dobio, toliko o vašoj aktivnosti. A ono zadnje je bilo više nego bezobrazno reći, vi kao predstavnica mladih, evo meni kao inicijatoru točke jučerašnje da se pokuša osigurati, mi pokušavamo osigurati stipendije, vi kažete točno kao da ste članica neke stranke, kao da ste članica Pametne udruge ili nečega sličnoga, točno isto što su kolege jučer govorili, vi kažete zamislite manipulacije od vijeća koje pokušava davati studentima lažnu nadu. Svaka čast studentima kojih vi zastupate. Jedino što ćete uspjeti možda organizirati dogodne Pride.
Na oštre riječi podruga Kuzmanić je uzvratila kako su poslali svim vijećnicima barem 50 mailova, što dopisa, što poziva na razna događanja, kao i na raspravu o stipendijama mladih. Međutim, podrug je uporno tvrdio kako ne govori istinu, no ni Kuzmanić mu nije ostala dužna, govoreći kako on ne govori istinu. Brojne replike vijećnika je izazvala ova prepirka. Ovo gradsko vijeće je uvijek bilo uz mlade, davalo podršku mladima i prihvaćalo njihove programe, ideje, sve koje su bile u interesu mladih i koje su zdrave za ovo društvo. Pa onda neka mi oprosti gospođa ili gospođica, nemojte nastavljati u isti koš, jer mi nismo protiv mladih. Referirajući se na izjave vijećnike, braneći djelomično savjet mladih svojim riječima i stavom, za njih se zauzeo vijećnik Gojko Čepo. Ne smatram ni da je problem u tome što znaju biti prgavi, što znaju biti bezobrazni. Mi smo svi ovdje političari, uglavnom predstavnici velikih političkih stranaka, pa isto tako i nosimo svi svoj dio odgovornosti zašto ti isti mladi ljudi odlaze van zemlje u potrazi za boljim životom. Na svakome od nas leži manja ili veća odgovornost. Predsjednik gradskog vijeća Boris Čurković smirio je tenzije među vijećnicima i prekinuo diskusiju stavljanjem na glasanje izvješće Savjeta mladih, koje je usvojeno s 14 glasova za. Potom je uslijedilo nekoliko točaka o davanju suglasnosti na prijedloge statutarnih odluka o izmjenama i dopunama statuta osnovnih škola, poput osnovne škole Blatine Škrape, Bol, Brda, Dobri i ostalih osnovnih škola koje su vijećnici bez problema prihvatili. A prihvatili su vijećnici izvješće o izvršenju programa gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture za 2016. godinu kao zadnju točku dnevnog reda Splitskog gradskog vijeća koje je održalo svoju posljednju sjednicu u ovom mandatu. Evo vidjeli smo, Splitsko gradsko vijeće odradilo je svoju posljednju sjednicu u mandatu. Nema GUP-a, nema proračuna, nema gradonačelnika. Dolazi vladin povjerenik. Lea, kaži nam što će biti s financiranjem grada Splita? Da, bila je ovo zadnja sjednica Splitskog gradskog vijeća. Grad Split je na privremenom financiranju do 31. ožujka, budući da gradsko vijeće nije u prosincu prihvatilo prijedlog proračuna gradonačelnika Ive Baldasara. Sam gradonačelnik izjavio kako će formalno biti gradonačelnik do imenovanja povjerenika vlade, koji bi trebao biti imenovan do sredine travnja, ali da neće moći za grad Split potpisivati nikakve dokumente. Po njegovim riječima, po isteku tromjesečnog roka u Splitu neće više biti financiranja, a povjerenik vlade za Split, kako je istaknuo, još će se restriktivnije odnositi prema financiranju, što će se, kako on smatra, najviše odraziti na udruge i najstariji sloj stanovništva. Zahvaljujem našoj kolegici Leji Vukić. Treba još dodati kako je tijekom rasprave na jučerašnjem dijelu sjednice Splitskog gradskog vijeća spomenuta naša televizijska kuća u kontekstu instrumenta pomoću kojih se možebitno dobijaju poslovi iz domene građevinskog sektora, čiji je ulagač grad Split. Televizija Jadran odbacuje bilo kakvu mogućnost utjecaja na natječaje za dodjelu poslova iz djelokruga grada Splita. Ujedno, Televizija Jadran je svojim vlastitim angažmanom kao jedinstvenim projektom u Hrvatskoj doprinijela krajnjoj otvorenosti i transparentnosti rada sjednice gradskog vijeća, prenoseći izravno u svom programu sjednice tog istog Splitskog gradskog vijeća. Nastavljamo dalje s vijestima. Sjednica Županijske skupštine započela je vijećničkim pitanjima koja su kao i uvijek bila najzanimljiviji dio skupštine, a najzanimljivije i najburnije se raspravljalo o gradnji Lećevice te o nedavnim zagađenjima vode na području Splitsko-dalmatinske županije. Na sjednici Županijske skupštine najviše interesa u aktualnom satu među županijskim vijećnicima izazvalo je pitanje izgradnje regionalnog centra za gospodarenje otpadom u Lećevici te nedavno zagađenje vode na širem splitskom području. Zastupnik Petar Kačunko pitao je ravnateljicu Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Jasnu Ninčević, ali i župana Zlatka Ževrnju, da objasne javnosti i zastupnicima stanje koje je zadesilo šire splitsko područje sa zagađenjem vode. Jasna Ninčević odgovorila na pitanje te je rekla da smatra kako su najveći problem bile SMS poruke koje su se pojavile, u kojima se tvrdilo da je velika koncentracija žive u vodi. Nakon što se cijela situacija sa mutnoćom smirila, mi smo napravili izvanredno uzorkovanje na samom izvorištu Jadra, upravo na živu, koju inače radimo 8 puta godišnje. Apsolutno su vrijednosti 100 puta niže od dozvoljenih koncentracija bile i uopće ih na izvorištu, u špinama, znači na slavinama nije bilo, a na izvorištu je bilo 0,02 i 0,04, a dozvoljena koncentracija je 1. Pa dakle, mislim, to su 100 puta manje vrijednosti. Zastupnik Petar Kačunko bio djelomično zadovoljan odgovorom, međutim još je zatražio obrazloženje župana Zlatka Ževrnja na tu situaciju. Ževrnja je pohvalio, kako je kazao, odličan rad Nastavnog zavoda za javno zdravstvo.
Evo, čuli smo, znači, da voda je bila apsolutno zdravstveno ispravna, no ostaje nekakvi dojam kao gdje je tu županija. Evo, čuli smo od ravnateljice, županija financirala uzorkovanja i sve druge aktivnosti, a u širem kontekstu činimo sve što je u našoj moći da kroz naše prostorne planove i druge dokumente i studije utjecaja na okoliš ne dopustimo, znači, nijedan projekt koji bi ugrožavao ljudsko zdravlje i naš okoliš. Vijećnik Veljan Radojković dotaknuo se u svojim pitanja dovršavanja projekta Lećevice i Karepovca. Smatra kako su, što se tog projekta tiče, svi zajedno postigli dogovor da se to pitanje rješava, te povodom toga zamolio župana da predloži neke termine u kojima bi se moglo dočekati završetak tog projekta. Ja i moj tim činimo maksimalno sve, ama baš sve što je u našim mogućnostima da potaknemo taj važni projekt za cijelu našu županiju. Župan smatra kako se otpad mora zbrinuti na najbolji mogući način, te da se u najnovijoj strategiji za gospodarenje otpadom koje je kreirao MOST-ov ministar Dobrović nalazi Centar za gospodarenje otpadom u Lećevici. Tvrdi kako su u županiji došli pred sam kraj upravnog postupka za ishođenje lokacijske dozvole, te da su 16. studenog prošle godine došli do zadnjeg dokumenta, odnosno pozitivnog mišljenja za potrebu izrade strateške studije utjecaja na okoliš. To pozitivno mišljenje sačinjavalo je sedam, znači, isto tako pozitivnih mišljenja državnih tijela i samog Ministarstva zaštite okoliša i Ministarstva zdravlja i tako dalje. No taj tako željeni dokument 5 dana kasnije, 21.11. poništio je sam ministar Dobrović pod izgovorom da su nešto unutar ministarstva proceduralno pogriješili i tako dalje. Našli smo se 30.11. kod njega u ministarstvu, mi i županije i predstavnici grada Splita, gdje nam je tada obećao da će to rješenje dorađeno, popravljeno, biti nam ispušteno do 30. prosinca prošle godine. No to nije bilo tako. Nakon aktualnog sata vijećnici su prešli na točke dnevnog reda i njihovo izglasavanje. Jedna od najzanimljivijih točaka bila je godišnji izvještaj o izvršenju proračuna Splitsko-dalmatinske županije za 2016. godinu. Važno je istaknuti kako se županija nije u 2016. godini nije zaduživala. Ukupno ostvareni prihodi poslovanja i prihodi od prodaje nefinancijske imovine iznose 837,5 milijuna kuna ili 99,4% plana. Kada se zbroji ukupno ostvarene prihode i primitke, to daje rezultat od 841,9 milijuna kuna, a ukupne rashode od 826,9 milijuna kuna, iz čega proizlazi višak primitka tekuće godine od 15 milijuna kuna. Godišnji izvještaj o izvršenju proračuna Splitsko-dalmatinske županije za prošlu godinu izglasan je sa 29 glasova za i 8 protiv. Predsjednik vlade Andrej Plenković nazočio je potpisivanje ugovora o izgradnji, sanaciji i rekonstrukciji objekata podgradnje u lukama otvorenim za javni promet. Ugovore su potpisali ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković i ravnatelji lučkih uprava Pule, Umag Novigrad, Mali Lošinj, Krk, Rab, Bakar Kraljevica Kostrena, Novi Vinodolski, Novalja, Senj, Zadar i Vela Luka, te lučkih uprava Šibensko-kninske, Splitsko-dalmatinske i Dubrovačko-neretvanske županije. Svi smo orijentirani naravno na more, na pomorstvo, to je naša tradicija. Naši pomorci su svojevrsni hrvatski veleposlanici koji su i promotori naše države. Zemlja smo sa predivnom činjenicom da smo mediteranska zemlja, jadranska zemlja, jedina zemlja koja je i podunavska i jadranska od svih evropskih zemalja. To je naša silna dodana vrijednost i u turističkom pogledu i u gospodarskom pogledu, pa možemo reći i u civilizacijskom i kulturološkom pogledu. U Republici Hrvatskoj ima 344 luke lokalnog značaja, 65 luka županijskog značaja te 6 luka od osobitog značaja za Republiku Hrvatsku. Ove godine osigurano je 50 milijuna kuna raspoređenih na 18 projekata u 7 obalno-otočnih županija. Strategija pomorskog razvita i integralne pomorske politike Republike Hrvatske usvojena je prošle godine. Ministar je donio odluke o nacionalnim planovima razvoja luka. Smatramo da je to izrazito važno i za promet na županijskom, na lokalnom značaju, na povezivanju naših luka
i obale i obalnih gradova sa prometnim koridorima na europskoj razini. U posljednjih 10 godina Republika Hrvatska je zajedno s jedinicama regionalne i lokalne samouprave uložila preko 500 milijuna kuna u lučki sustav županijskih i lokalnih luka otvorenih za javni promet. Mi potpisujemo danas 9 ugovora i 9 sporazuma, znači za 18 projekata. Ugovori se odnose na sve one projekte koji su već započeti, a sporazumi se potpisuju za 9 lučkih uprava gdje će se nakon potpisivanja sporazuma raspisati javni natječaj. Ja evo molim i vas i plediram da se ti natječaji što prije raspišu kako bi potrošili sredstva do kraja 2017. godine. I ovo još jedanput želim naglasiti, da je nakon usvajanja nacionalnih planova luka od državnog značaja, međunarodnog i nacionalnog plana županijskih luka, ministarstvo je u izradi akcijskog plana koji bi trebao biti gotov kroz 10 dana, čime će se steći uvjeti da možemo po prvi puta koristiti i 80 milijuna eura, značajna sredstva koja su upravo za ovu namjenu. Radi prihvata brodova u linijskom prometu, ali i plovila otočnog stanovništva, potrebna je modernizacija izgradnja luka otvorenih za javni promet, te Republika Hrvatska prema utvrđenim kriterijima sufinancira upravo izgradnju ove infrastrukture u lukama. Trenutno su za sufinanciranje projekata izgradnje, sanacije i rekonstrukcije luka otvorenih za javni promet od županijskog i lokalnog značaja, te modernizaciju, obnovu i izgradnju ribarske infrastrukture na raspolaganju sredstva u iznosu od 50 milijuna kuna iz državnog proračuna za 2017. godinu, 80 milijuna eura iz fondova Europske unije, te 45 milijuna kuna iz sredstava HBOR-a. Hrvatski sabor usvojio je MOST-ov prijedlog izmjena Zakona o arhivima i arhivskoj građi koje predviđaju otvaranje arhiva iz doba komunističke Jugoslavije do 22. prosinca 1990. a koje su u prošli petak dobile načelnu podršku svih saborskih klubova zastupnika. Sabor izmjene poslao u drugo čitanje, iz MOST-a poručuju kako im je namjera da se konačan prijedlog donese prije lokalnih izbora koji će se održati 21. svibnja. Ostajemo još u domeni državnih institucija. Ovoga puta riječ je o ustanovi koja svako malo izaziva pozornost onog dijela građana kojima je članstvo u toj organizaciji obvezatno, naplativo, a za to ih nitko nije pitao. Iako Hrvatska 27 mjeseci zaredom bilježi gospodarski rast, poglavito temeljen na oporavku realnog sektora, kao i malog i srednjih poduzetništva, bonitetne agencije i Europska komisija i dalje upozoravaju na veliko parafiskalno opterećenje poduzetništva u Hrvatskoj. Poduzetnici su poglavito zainteresirani za ukidanje potpuno nerazumljive obveze plaćanja pristojbe Hrvatskoj gospodarskoj komori. Prema planu financiranja Hrvatska gospodarska komora na račun obveze članarine ove će godine utržiti 140 milijuna kuna prihoda, od čega čak 74 milijuna otpada na njihove plaće. Da apsurd s plaćanjem obvezne članarine komori bude još veći, vlasnici neaktivnih firmi prisiljeni su je plaćati bez obzira što nije evidentirana nikakva njihova financijska aktivnost, te su prisiljeni uplaćivati novac na račun tvrtki kako bi počastili komoru, bez obzira što u toj tekućoj godini nisu utržili niti lipe. Način funkcioniranja ove institucije je i dalje neshvatljiv u tržišnoj ekonomiji, za koju se deklarativno zalažemo, a u praksi imamo državne institucije čije se samo postojanje naplaćuje, a da oni koji to plaćaju od toga nemaju nikakve koristi. Konkretno su to na svojoj koži osjetili i proizvođači iz kompanije Dr. Luigi, koji su jedini predstavnici hrvatskog gospodarstva na predstojećem svjetskom sajmu farmaceutike i srodnih solucija koji će se u travnju držati u Japanu. Iako se radi o hrvatskom proizvođaču koji uredno uplaćuje komori svoje doprinose, ista ta gospodarska komora nije pokazala nikakav interes u pružanju bilo kakvog suporta u organizaciji poslovne i proizvodne prezentacije hrvatskog gospodarstva na jednom od najeminentnijih sajmskih manifestacija ove vrste u svijetu. Radnički savjet tvrtke Dr. Luigi, kao jedinstven u našem gospodarskom okružju, raspravljao je o ovoj temi i zaključio ono što većina hrvatskih poduzetnika misli, a to je da bi
obveze prema komori trebalo ukinuti, a samu komoru temeljito reorganizirati. Poduzetnici su spremni plaćati onaj dio djelatnosti komore koji se bavi proizvodnjom i pomoći pri njenom plasmanu na domaće i strano tržište. Treba napomenuti kako se Milanovićeva vlada pred sam kraj mandata ozbiljno približila ukidanju obveze plaćanja komorske članarine. Nažalost, po poduzetnike komora je u narednom periodu dodatno proširila opseg obveznika plaćanja članarine čak i na JDD-ove. U ime zdravog dijela proizvodnje i rasterećenja nepotrebne administracije, gospodarstvo Hrvatske s nestrpljenjem očekuje konkretizaciju obećanja aktualne vlade o ukidanju nepotrebnih nameta. Uvjeren kako će 21. svibnja pobijediti u prvom krugu na lokalnim izborima za gradonačelnika grada Splita, Željko Kerum, bivši splitski poteštat i kandidat Hrvatske građanske stranke za budućeg čelnika grada pod Marjanom, na Starom placu u Splitu predstavio je svoju kandidaturu i svoja dva dogradonačelnika, Juru Šundova i Davora Grčića Gagu. Ako bude izabran, Kerum je najavio kako će na Starom placu napraviti kongresni centar s 3-4 etaže parking garaža, čim će riješiti preko 50% potreba grada Splita za parkingom. Bivši splitski poteštat i kandidat Hrvatske građanske stranke za čelnika Splita Željko Kerum nije slučajno izabrao Stari plac za predstavljanje svoje kandidature, kazavši kako je daleko ispred svih kandidata koji se natječu za gradonačelnika i kako već sada pripremaju projekte za 4 godine po zahtjevu građana, najavio je najveći projekt kojeg planira realizirati kada dođe na čelo Splita. Nisam slučajno izabrao ovu poziciju za predstaviti svoje zamjenike. Znači, ovu sam poziciju izabrao zato, do sada je nisam spominjao. Nažalost, 4 godine ova pozicija leži kao jedan od najvećih potencijala grada Splita. Znači, ova pozicija, čisto vlasništvo, Stari plac, ovaj parking, čisto vlasništvo grada Splita. Na ovoj poziciji se može napraviti, ne može, nego će se napraviti. Kongresni centar sa 3-4 nivoa garaža gdje će se riješiti i varoš, gdje će se riješiti grad i preko 50% potreba grada Splita za parkingom. Kerum je kazao kako će na vrhu kongresnog centra na Starom placu ostati trava za nogometno igralište, kao i do sada. Uz povezano Starog placa, gdje će biti parking garaža za cijeli Split, najavio i obećao kako će napraviti tunel koji bi povezao istočnu i zapadnu obalu, te da će u blizini hotela Bellevue napraviti fontanu. Kao uvjerljivo najbolje kandidate za dogradonačelnike Splita, Kerum je predstavio i Juru Šundova i Davora Grčića Gagu. Znači, ova dva čovjeka kojih sam izabrao za svoje zamjenike, to su zapravo dvije radilice. U stvari dva motora koji će pokrenuti taj brod Split. Split je grad koji je na moru, Split je povezan sa cijelim svijetom. Znači, to su ljudi koji su iz posla, koji se ne boje uhvatiti u koštac sa svim izazovima, sa svim projektima. Znači, mi imamo iskustva, znanja, građani nam daju podršku. Davor Grčić Gaga zahvalio se Kerumu na povjerenju i poručio da kada pobjede, u što je i siguran, onda će više pričati o projektima koje planiraju napraviti. Drago mi je da on prepoznao moj poduzetnički dugogodišnji rad koji valjda je shvatio da bi mu dao doprinos u njegovom timu. I ja sam spreman na rad besprijekoran, uporan da ostvarimo sve ciljeve koje on zamisli. Na ponovno iskazanom povjerenju Kerumu se zahvalio i Jure Šundov, koji je bio Kerumov dogradonačelnik Splita u mandatu od 2009. do 2013. godine. U ono vrijeme smo radili, bio je duo, sad je trio, sigurno možemo 30% više, ja bih rekao. Tako da ja vjerujem čvrsto u sve ono što će biti dato ispred nas, da ćemo to i realizirati u 4 godine. I to sve sukladno pozitivnim zakonskim propisima. Kerum je istaknuo kako je gradnja tunela do rive mala investicija koja bi ljeti itekako smanjila gužve, a za realizaciju 500 metara tunela samo treba volja i želja, kazao je, jer grad Split mora biti mediteranska metropola. Kao čovjek vlaj i kapetan koji za sebe ima 7000 sati navigacije, Kerum je za sebe i o svojim zamjenicima govorio kao pobjedničkom timu koji će 21. svibnja siguran je dobiti izbore. Dostupnost gradiva u državnim arhivima u kontekstu donošenja novog zakona o arhivskom gradivu i arhivima naziv je sinoćnjeg predavanja održanog u dvorcu Vituri u Kaštelima u organizaciji udruge Benedikt. Cilj predavanja je razbijanje predrasuda o državnim arhivima kao zatvorenim institucijama za javnost.
Državni arhivi su samostalne institucije u kulturi koje su dostupne svim građanima Republike Hrvatske. Gradivo koje se nalazi u državnim arhivima dostupno je i to u 90% slučajeva. Iznimka je arhivska građa koja se odnosi na osobne podatke. Predavač Radoslav Zaradić iz Državnog arhiva u Splitu ističe kako će najavljene izmjene zakona o arhivskom gradivu i arhivima potaknuti otvaranje arhiva iz SFRJ. Tu je također potrebno naglasiti zapravo da je veći dio tog gradiva do 1990. godine također otvoren javnosti. Međutim, problem je u jednom dijelu dokumenata koje je, dakle, bivša država, odnosno ta društveno-političke organizacije bivše države, koje su klasificirale, dakle, nekim stupnjem tajnosti. I tu se postavlja, dakle, jedno, dakle, logično pitanje zbog čega je to gradivo i nakon 90. godine još uvijek, dakle, ograničene dostupnosti i pod stupnjem tajnosti, ako je država i tijela koja su te dokumente označila, dakle, klasificirala, ne postoje više od 25 godina. Važno je naglasiti kako nitko nema pravo iznijeti u javnost osobne podatke građana jer su takvi podaci zaštićeni Ustavom Republike Hrvatske. Iznimno, osobni podaci dostupni su u svrhu znanstvenih istraživanja, ali i državnom odvjetništvu. Jedan dio gradiva i dalje će ostati nedostupan, a to su primjerice projektni nacrti građevina koje su u funkciji kao što su vojarne, zgrade vlade, sabora i Pantovčak. U Državnom arhivu u Splitu čuva se oko 650 fondova i zbirki od 14. do 20. stoljeća. Najvrijednije gradivo je, na primjer, srednjovjekovne splitske općine. U arhivu se također čuva oko 1000, dakle, matičnih knjiga, dakle, svih župana na području Splitsko-dalmatinske županije. Zatim, dosta bogat imamo fond katastar za Istru i Dalmaciju, dakle, iz razdoblja 19. stoljeća. Ovo je možda prilika da uputim poziv, dakle, građanima da posjete arhiv i da se, dakle, na svoju ruku, da uvide da je to gradivo dostupno za apsolutno sve. Novi zakon o arhivskom gradivu u arhivima trebao bi precizirati kako postupati s dijelom gradiva nastalim u razdoblju SFRJ, odnosno trebao bi deklasificirati takvu građu. Tendencija je da se sve gradivo, dakle svo gradivo nastalo do razdoblja, dakle do Bošnjog ustava, znači do prosinca 1991. godine otvori, odnosno da se prikupi u arhive. To, dakle, u kratkom roku nije realno iz razloga što je jako mnogo dokumenata je, dakle, vani u raznim institucijama i arhivi nemaju, dakle, ni prostornih, ni tehničkih, ni kadrovskih potencijala za sve to gradivo preuzeti. Na predavanju također bilo riječi o podacima koji se čuvaju u Državnom arhivu u Splitu, a koji su prikupljeni na području Kaštela. To su primjerice podaci o plemičkim obiteljima poput Mikeli, Vituri i Rotondo. Mjesto Prugovo u Kliškom zaleđu iz godine u godinu bilježi sve veći broj stanovnika koji se vraćaju živjeti na selo, kako bi mladim obiteljima i djeci pružili sve potrebne sadržaje i uvjete za život. Općina Klis odlučila je krenuti s projektom obnove igrališta vrijednog 1 milijun eura. Početkom 60. godina prošlog stoljeća zaživjelo je igralište u Prugovu, da bi 80. godina dobilo oblik kakav ima danas. No vapi za obnovom i ulaganjem kako bi djeca iz obližnje osnovne škole i vrtića imala odgovarajuće mjesto za igru i tjelesne aktivnosti. Ovo igralište je sad u takvom stanju da ga je, vidite, jako teško za nešto suvislo koristiti. Tu okupljaju se tu i djeca i mladež, odigraju nešto koliko mogu, ali u principu u ovakvim uvjetima jako teško. Ovaj projekt što sad radimo, odnosno što općina Klis radi, to je nešto fantastično i za sam nogometni klub Prugovo, koji u svom programu ima u principu razvijen plan osnivanja škole nogometa. Znači, prioritet je rad sa djecom i to kompletno kroz cijelu Zagoru. Znači, obuhvatili bi cijelu Zagoru jer na ovom području doista nemate baš nekakvih sportskih sadržaja. Sanacija društvenog igrališta u Prugovu projekt je koji je općina Klis pripremala posljednje 2 godine u okviru strategije razvoja. Jedan od prioriteta strategije razvoja općine Klis je razvoj društvene infrastrukture. Ovakvi projekti ne nastaju slučajno i preko noći, već su za njihovu izradu potrebne godine rada. Puno smo problema imali, papirologije, dozvola, ovakve stvari. Kad se radi po hrvatskom zakonu, najveći problemi su zemljište, neriješeni imovinsko-pravni odnosi i evo tu još jedan detalj imamo bitan koji čekamo od ministarstva, tu zadnju potvrdu papira, zadnji papir ministarstvo imovine da se to sve prebaci i da možemo to prijaviti čiste, uredne papire i da bude u kompletnom vlasništvu općine Klis.
Druga stvar, znate da u Klisu je, u Prugovu je znači vrtić koji povećava broj djece, u Prugovu je područna škola i to su sve parametri koji su ukazivali na to da ovakav jedan projekt ima smisla. Ovih dana Fond za ruralni razvoj Europske unije raspisao je natječaj, a 18. travnja kreću prijave. Maja Zelić, voditeljica projekata za općinu Klis, veseli se izgradnji igrališta u Prugovu jer je riječ o jednom od kapitalnih projekata u vrijednosti od 1 milijun eura. To su slatke brige kako ćemo potrošiti novce, pa planiramo od njega napraviti jedno pravo moderno igralište, dovesti ga u funkciju za potpunu društvenu infrastrukturu, više sportova, od djece do odraslih, do profesionalnih klubova koji se mogu koristiti upravo tom infrastrukturom. Znači, osim samog igrališta koje bi bilo sa kvalitetnom podlogom, umjetnom travom, montažnim tribinama, montažnim pomoćnim objektima, svlačionicama, sve što idu evo ovdje, ovaj popratni sadržaj, kompletan prilaz, parking, osiguranje mjesta za svih, za publiku, za gledatelje, vrhunsko jedno igralište. Realizacijom projekta obnove igrališta oživjet će ne samo Prugovo, nego i sva okolna mjesta. Mladi će imati priliku okrenuti se sportu kako u okviru nastave, tako i u slobodno vrijeme. Srećom, u zadnje vrijeme mladih je u Prugovu sve više. Ljudi ovdje ne samo što ostaju, nego i dolaze. Pred par godina smo imali novo naseljavanje u Prugovu i tu imamo veći broj djece, imamo veći broj žitelja i ovdje jednostavno život se više rađa nego na drugim mjestima i ovo igralište upravo traži da ti ljudi imaju gdje provesti slobodno vrijeme, da se imaju gdje kretati, boraviti u prirodi na otvorenom svježem zraku i projekt je fenomenalan, jednom riječu. Fond za ruralni razvoj Europske unije za 3 do 4 mjeseca trebao bi odlučiti koji projekti prolaze, tako da bi do kraja ove godine mogli započeti radovi. Podsjetimo se još jednom na najvažnije teme dana. Održana zadnja sjednica Splitskog gradskog vijeća u aktualnom sazivu. Kerum predstavio svoju listu za grad Split. Na županijskoj skupštini burno o Lečevici. Poštovani gledatelji, gledali ste vijesti, gledajte nas i sutra. Do tada lijep pozdrav do gledanja i ostanite uz program Televizije Jadran.